Kuka je se ispričala, s obzirom na tijela koja su bila u vodu. Smatrate li da je izjava gradonačelnika do vaše doće bila nezadovoljna? Ne. Dakle, smatram da je bila upravo na tragu ovog što se dogodilo. Dakle, mi smo, odnosno uprava grada i uprava bolnice, vezala se na, kako se sada ispostavilo, neistinite informacije koje je iznosio šef patologije Svetog Duha. I vežući se na te informacije, također i gradonačelnik i uprava bolnice rekli su da traže neovisnu istragu da bi se utvrdile činjenice. Činjenice su se utvrdile i sukladno utvrđenim činjenicama poduzete su sankcije za odgovorne. Dakle, preuzete odgovornost i poduzete su sankcije, to inače nije nešto što često gledamo u ovoj zemlji. Istodobno uprava se ispričala i također obavijestila se radi na proširenju kapaciteta kako se ova pojava za koju smo sada ustanovili da se događa zadnja dva desetljeća ne bi više ponavljala. Da, govorio da su tijela na snimci podmetnuta. Ne, gradonačelnik je... Gradonačelnik je rekao da sukladno izjavama pročelnika patologije na Svetom Duhu postoji i ta mogućnost. Jer da je šef patologije govorio istinu, što sada vidimo da nije, onda bi zaista bilo pitanje kako su se tijela tamo našla. I tražio neovisnu istragu. Tko tu treba odgovarati sad? Jel treba netko podnijeti ostavku? Pa evo, mislim... Dakle, vi ćete vidjeti sa upravom, ali uprava je po meni postupila odgovorno. Uprava je upravo one koji su za tu situaciju odgovorni, a to je šef patologije, i koji su još pritom neistinito informirali javnost, uprava je poduzela odgovarajuće mjere. Dakle, smatram da ona treba odgovoriti. Da. Po zapovjedu odgovornosti da ne treba odgovarati od šefa patologije. Pa evo, odgovara javnosti. A gradonačelnika ćete dalje pitati, ali ja zaista ne vidim, mislim da je ovo jedno od najodgovornijih postupanja, dakle preuzimanje odgovornosti, isprika javnosti i poduzimanje sankcija za one koji su odgovorni za tu situaciju. Mislim se to, sad kad to kažete, mislim, očekujete li onda od, isto tako od Sisak, primjerice ravnatelja Sisačke bolnice, da on isto ne podnese ostavku, nego samo sankcionira djelatnicu, odnosno radnicu koja je stavila ove dvije nesretne žene na isti ležaj? Ovdje se radi o tome da je ravnatelj otvoreno lagao javnosti. Ravnatelj Sisačke bolnice je otvoreno lagao javnosti. Kao, dakle, kada biste to komparirali, po toj komparaciji on bi zaista trebao podnijeti ostavku, jer je lagao javnosti. Neistinito je informirao javnost, a bio je upućen jer se radilo o smrti pacijentice koja se odvila nekoliko dana ranije. A kako mi znamo u ovom slučaju da ravnateljica Svetog Duha nije znala za to ranije? Ne razumijem vaše pitanje. Dakle, imala je izjavu potpisanu šefa patologije koji je tvrdio da, to, da se to nije dogodilo. Mislim, ne, mislim, o čem pričamo? Pa nije da stražari u prostoru sa hladnjačom. Dakle, ima odgovornog šefa patologije koji je potpisao izjavu za koju se ispostavilo da je neistinita. Da, ali uopće ponovno neće riječi da su tijela možda podmetnuta. Jel bi vi to napravili da ste na mjestu gradonačelnika? Ili razmislili prije? Ja ne vidim ništa sporno u izjavi gradonačelnika. Sad to kažem treći put u ovoj izjavi. Dakle, zaista ne vidim ništa sporno. Gradonačelnik je tražio... Ali zvuči vam to sudu da netko podmetne tijelo? Ponovit ću još jednom. Ne vidim ništa sporno. Odgovorna osoba koja tamo radi potpisala je izjavu za koju se pokazalo da je neistinita. Dok se to nije utvrdilo, uvažavale su se sve moguće perspektive, tražila se neovisna istraga koja je utvrdila činjenice i sada se postupa sukladno tim činjenicama.